Pokazati ću ti još jedan trik ako te bole lopatice. Dakle, sjedi ovako lijepo, postavi noge pod pravim kutem, zatim stavi dlanove ovako na čašice koljena lijepo, lagano pritisni dlanove u čašice koljena, ispravi ovako prsa i sada polako ćeš gurati bradu prema prsima kao da hoćeš nekakav pečat napraviti dolje na prsa. To izgleda ovako, dakle polako guramo bradu i tu ćemo sada osjetiti kako nam se uz kralježnicu, između same kralježnice i lopatica nešto steže i zateže. To je živac. To je onaj živac dosadni koji nas boli između lopatica. I to možemo napraviti do 10 do 15 ponavljanja polako, konkretno uvijek kada dođemo bradom do prsa, stegnemo i zadržimo. Na taj način ćemo proklizati živac kroz te slojeve tkiva gdje on ima nekakvu kompresiju, arterija ne može dostaviti krvi kisik do tog živca i onda stalno bude ta dosadna bol. Probaj ovo 3 serije, 10 do 20 ponavljanja i napiši u komentarima da li ti je malo olakšalo bol između lopatica. Ako ti se sviđa ovakav sadržaj, komentiraj leđa molim te i poslati ću ti besplatan e-book u kojem ćeš naučiti osnovne stvari kako si pomoći kada imaš bol.